Bliži se nova godina. Radosne dane, posebno za najmlađe Banjalučane, upotpuniće Snješkovo, koje je danas otvoreno u najvećem gradu Srpske. Čarobni mali grad Mašte i ove godine obradovao je sve mališane. Počelo je putovanje Svetog Nikole na bijelom konju u svečanu povorku kroz grad, a sve u pratnji konjice MUP-a. Idemo da posjetimo Snješkovo, došli smo iz daleka puta, to nam je lijepa destinacija zato što se tamo okupi mnogo dobre djece koja su zaslužila, kao i svake godine, zaslužila su darivanja, zaslužila su poklone i mi ćemo im tamo upriličiti to. A naravno i oko djece su uvijek dobri roditelji koji treba da paze na svoju djecu, koje treba da obrazuju svoju djecu i da radi sa njima, da to postanu divni ljudi prije svega, koji će naučiti se prije svega dobroti i darivanju. Veseloj atmosferi otvaranja Snješkova doprinijeli su i dječji hor Vrapčići, dva Snješka Bijelića, ali i Djed Mraz, koji nije došao kroz dimnjak, ali je imao jednako spektakularan dolazak. Zovem se Stefan, idem u Jovan Cvičku školu. I ti si došao u Snješkovo? Da, u Snješkovo. Šta će biti u Snješkovu? Drugar koji će plesati i pljavati. Do 30. decembra svaki dan će se u Snješkovu smjenjivati različiti programi, a za sve mališane spremni su raznovrsni slatkiši koji su i ove godine poklon pokrovitelja Snješkova, predsjednika Republike Srpske. Ovu manifestaciju već 13 godina podržava vlada Republike Srpske.